Kako mogu protumačiti rezultate testa funkcije jetre? Rezultati testa funkcije jetre osobe mogu ukazati na zdravlje jetre i pomoći liječnicima u otkrivanju oštećenja jetre ili bolesti. Testovi funkcije jetre mjere razinu određenih enzima i proteina u krvi. Neki testovi funkcije jetre ukazuju na oštećenje ako su veći od normalnog. Dok će drugi rezultati pokazati nižu razinu od normalne razine ako dođe do oštećenja jetre. Ovi testovi također mogu pomoći liječniku da prati nuspojave lijekova koji utječu na jetru. Bolesti poput ciroze ili hepatitisa mogu utjecati na rezultate testa funkcije jetre. Alanin transaminase, ALT, je test funkcije jetre koji mjeri razine enzima koji se nalazi u jetri. Ako je jetra oštećena ili oboljela, ovaj se enzim oslobađa, povećavajući razinu enzima u krvi. Rezultati normalnog testa funkcije jetre za alt padaju između 7 i 55 jedinica po litri, ul. Slično kao i kod alt, test jetre asparta transaminase, AST, mjeri još jedan tip enzima koji se nalazi u jetri. Razine ovog enzima se povećavaju ako dođe do oštećenja jetre ili ako osoba boluje od bolesti jetre. Rezultati normalne AST funkcije jetre su 8 do 48 ml. Viši rezultati na ovom testu ukazuju na probleme s jetrom. Još jedan test funkcije jetre koji mjeri enzime je test alkalne fosfataze, ALP. Razine ALP su povišane u slučaju bolesti jetre ili disfunkcije. Normalno, razina ALP je 45 do 115 l, a ako su ovi ili drugi rezultati testa funkcije jetre abnormalni, osoba se treba savjetovati s liječnikom. Osim enzima, testovi funkcije jetre također mogu mjeriti proteine. Testovi albumina namjere vrstu bjelančevine koju jetra napravi kako bi pomogla tijelu pravilno funkcionirati. Ako je rezultat ovog testa niži od uobičajenog može ukazivati na oštećenje jetre ili bolest. Normalne razine testa albumina su 3,5 do 5 grama po decilitru, gram decilitara. Ukupni protein je još jedan test na jetri koji mjeri proteine proizvedene u jetri. Normalno, ukupna razina proteina trebala bi biti između 6,3 i 7,9 grama decilitara ako su te razine niske, to može ukazivati na probleme s jetrom. Tez bilirubina je još jedna procjena funkcije jetre koja mjeri količinu bilirubina u krvi ili urinu. Bilirubin je vrsta kemikalije koja se ostavlja kada se crvene krvne stanice razgrađuju. U zdravom tijelu, bilirubin prolazi kroz jetru i izlučuje se. Visoke razine bilirubina mogu ukazati na oštećenje jetre ili bolest. Normalne razine bilirubina su između 0,1 i 1 mg po decilitru, mg decilitara.